Pa to je davno bilo, čak sam počeo u petoj godini svog života. Na našem pomoćnom terenu, trener mi je bio prvi Slavko Bilić. Stavio me na gol, tu sam ostajao sve do sada. Puno sam trenera prošao i svima sam zahvalan što su me trenirali i od svakog sam nešto naučio. Očekujem da će biti koji prošli sezona, da će uvijek biti ljudi na tribinama i da će nam biti uvijek 12 igrač gdje god igrali. Uđem u nezgodan trenutak, ali eto, takav je posao golmana, nikad ne znaš kada se može otvoriti. Na meni je da radim i treniram pa da dočekam svoju priliku, a nadam se da će biti vrlo brzo. Tužna vijest. Tijekom jučerašnjeg dana iznenada je preminuo mladi vratar Širokog Brijega Krešimir Bandić. Bandić je ponikao u Mostarskom Zrinskom iz kojeg je otišao u Široki Brijeg početkom 2018. godine. Ove sezone skupio je 3 nastupa u Premier ligi BiH. Nogometni savez Bosne i Hercegovine odlučio je da će sve utakmice 22. kola Premier lige u njegovu čast početi minutom šutnje. Jednostavno smo sjedili kod mene i kažem trebali smo se ubrzo razići. Jedan moment, sekunda, bukvalno se desila da je njemu to upozlilo. Samo se srušio na krevet. Mislim, nisam znao šta me je snašlo u tom trenutku. Pozvao sam i odmah sam izletio, pozvao komšije da pozovu hitnu pomoć, da pomognu. I došli su u roku 3-4 minuta hitna kola. I sve sam se nadao da... Obukao sam se misleći da će mi ići u hitnu, da je nešto pozlilo, samo da je to ništa strašno. Međutim, oni su tu njega pokušali, sat i posu, pokušali da ga ožive i da na kraju nisu uspjeli. Krešimir je tada imao 6 godina. Kao kod većine djece te dobi, i u njegovom djetinstvu bilo je nestašluka. Jednoga dana mali Krešimir je naljutio mamu Lidiju, ali ona ga nije kaznila, već je zaprijetila kako će to učiniti tata Željko kada dođe s posla. On se nije zabrinuo zbog te mamine prijetnje, već je rekao kako će tata bez obzira na sve samo reći: "Ne bi to moj keta." Kad je tata Željko došao s posla, mama mu je sve ispričala, a njegov odgovor je samo bio: "Ne bi to moj keta." Nakon toga, mama i sin su se samo pogledali i nasmijali. Prilikom cijepljenja, što je bio mala beba, kada smo ga ja i supruga odveli na cijepljenje, pokojna doktorica Moro, ona je rekla: "Ovo će biti pravi momak." I upravo se to obistinilo, te njene se riječi obistinile. Jer sva djeca čim smo ušli u dom zdravlja su vriskala, plakala, ovo ono. Međutim, on je jedan od rijetkih koji je bio zaplakao, ali nije puštao glas. I ona je rekla: "To će biti pravi momak."
I upravo se to tako ispostavilo. Keta je kao najmlađi član obitelji Bandić odrastao uz sestru Andrijanu i brata Andriju. Njih dvoje borili su se za njegovu naklonost. I naravno dobivali su je oboje, ali samo je jedna stvar uvijek bila uz Ketu. Pa Krešo od samog rođenja moglo je se vidjeti da će biti sportaš, jer jedan igrač koji imao, to je bila nogometna lopta. On znači od samog kad je prohodao, znači jednostavno, kao što sam i rekao, lopta mu je bila sve. Nije mogao maltene zaspati ako nije bila lopta uz njega. Uzrinski se upisuje prije polaska u školu. Bila je to jedna generacija koja je možda mogla ili trebala dati gradu Mostaru, Zrinskome, nekoliko premijer ligaških igrača. Samo se Keta izborio za status člana prve ekipe. Poznali smo se možda 2006. godine, kada je taman se tad kod nas niko nije ne znao šta je umjetna trava, ni kad se na kartingu otvorio na nogometni teren s umjetnom travom. I vlasnici su nas tu upustili, ono da mi djeca iz obližnjeg tu naselja svi skupimo, da koda razgazimo malo teren. I tu sam prvi put upoznao našu Ketu, naravno bio je na golu, kao uvijek je odlučan bio da bude golman. Moje poznanstvo sa pokojnim Ketom kreće skroz od malena, tamo na početkom 2000-ih. Ja i Keta živimo jedan bliz drugog i od malena se družimo, takozvane naše male raje jedan protiv drugog. Tako smo se upoznali, mali nogomet između nas dvojice, i tu smo se nekako kliknuli. I iako smo bili kao uvijek u protivničkoj ekipi jedan protiv drugog, ali uvijek smo se slagali. I poslije naravno nogomet Zrinski koji nas je spojio, i tako smo ostali i postali jedni od boljih prijatelja u životu. To je jedna od boljih igračkih generacija koja je ovdje prošla kroz ovu školu, i naravno da sjećam Kete kao što je bila generacija plemenit, tako i on bio plemenit golman. Keta je uvijek bio nekako poseban, volio je stvarno nogomet i trenirao je, uvijek se borio. Imali smo nas nekoliko smo bili prijatelji, bili smo prava klapa koja smo stajali jedan iz drugog. Tu smo ja, Keta, Romano, Toni, tako da smo mi tu bili neki kao i na terenu i van terena bili smo jedni. Tako da smo se uvijek slagali i kad je bilo loše rezultati i kad su bili dobri rezultati. A generacija kao generacija, po meni smo bili talentirana, a što nismo uspjeli, a jedini on od nas, to više leži u njemu nego u nama. Uvijek bio spreman na šalu, isto tako bio jako ozbiljan u radu, znači odan i predan radu, ali kažem, van terena bio spreman na šalu, uvijek se skupio krug oko njega dječaka koji su, kažem, kao i on bili šaljivi i volili se šaliti, kažem, stvarali su uvijek pozitivnu atmosferu. Od djetinjstva ja sam navijao za Arsenal i Hajduk, a on je za Dinamo i Manchester United. I znate kako to uvijek prolazilo, uvijek na njegovu stranu. Hajduk i Arsenal su gubili, a Dinamo i Manchester pobjeđivali uvijek međusobno kad bi igrali, pa bi to bilo poslije poziva, milijon poruka od njega. Mi smo bili kadeti, naravno nije bilo ovoga terena, ovoga bilijara što se kaže, ali trenirali smo na Ortiješu i igrali smo protiv, ja mislim, MK Ljubuško. I prvo poluvrijeme igrala jedna ekipa, drugo poluvrijeme igrala je druga ekipa. I kad smo se zamijenili svih 11, trener Elvis Margeta je zabolio Ketu da ostane na klupi, ako slučajno golman se ozlijedi, da on ostane. I u 60. minuti se ozlijedi igrač, špic. I naravno, Keta zamoli trener da on uđe. I Keta ko Keta, i naravno, dadne ga svoju hladnokrvnošću, pospremi u drugu stranu. Mostarsko naselje Bijeli Brijeg obilježilo je Ketino djetinjstvo. Uz treninge na stadionu, Keta je uspješno pohađao nastavu u osnovnoj školi Silvija Strahimira Krančevića. Učiteljica Jela, nastavnici i kolege iz školskih klupa ne zaboravljaju te dane.
sjećam se dječaka kvrčave kose i radoznalog pogleda. Upoznala sam ga u rujnu 2002. godine kad se upisao u prvi razred osnovne škole Silvija Strahomira Kranjčevića. Bila je to, mogu reći, baš jedna generacija koja se rado sjećam i koja, mogu reći, da je bila generacija sportaša. Krešo, Ivona, Silvio. Mogu reći samo za njega, pored svega toga što je bio i jako nadaren i pametan i sposoban za mnoge druge stvari. Dakle, Keta je bio jedan neustrašiv dečko i kojemu je malo šta moglo pohvaliti raspoloženje, jer je bio takav neustrašiv i bogat duhom i pozitivan. Naravno, jedan veliki sportaš prije svega sa ove druge strane. Nas troje učitelja istog razreda često smo organizirali turnire u nogometu u našoj dvorani. I Krešo na golu, nezaobilazan, od njega je mnogo štošta ovisilo. Krešo je bio omiljen u razredu, uvijek spreman pomoći, kulturan u ophođenju, samozatajan, ali i odlučan. Svaki dan kad bi išli iz škole zajedno doma, Keta bi uvijek došao i pogledao nas i rekao: Ivona, pozdravi cvijeće i zali majku. I ja sam: molim? I dođem doma i mislim: mama, mislim da te Keta pozdravi, ali nisam sigurna. I došao je dan u četvrtom razdu kad se opraštaju učenici. Nama je to svima učiteljima težak dan. Ušla sam u razred. Na stolu je stajalo cvijeće, umotani darak i jedna čestitka na kojoj su rekli da se svi žele potpisati. Pogledali su se. U razredu je nastao tajac. Ko će prvi ustati? Krešo je ustao prvi. Potpisao se i stisnuo mi ruku. Nakon završene osnovne škole, Keta se seli u klupe Srednje elektrotehničke škole Ruđera Boškovića. Predvodnik je jedne nezaboravne generacije, kako u učionici, tako i izvan nje, ali ponajviše je istinski i pravi vođa na sportskim borilištima u sklopu natjecanja srednjih škola grada Mostara. Ne želim reći kako ga se sjećam, nego kako sam ga poznavala kao jednog dobrog, vedrog, uvijek raspoloženog, pozitivnog učenika. Trudio se sve stići, sve svoje obveze. Evo, baš ovdje u ovoj klubi smo proveli 4 godine. Pa, Krešo je bio jako, jako dobar prijatelj i jako dobra osoba. Puno smo, eto, situacija i svega skupa prošli tu u školi. Posebno ono što me fasciniralo kod njega jeste ta predanost, taj profesionalizam, a s druge strane u isto vrijeme bio je jako, jako šaljiva osoba, pozitivna, vedra. Kakva je osoba bio, vidi se iz godina nakon njegovog redovitog školovanja. Znači, ne bi prošao niti jedan Božić, rođendan, neki bitni datum, da se on ne bi sjetio, javio, čestitao. Isto tako njegov upis na fakultet, o kojem je s ponosom govorio, jer je shvatio koliko je to bitno za njega i za njegove roditelje. To je bilo možda drugi i treći sat, nekad Krešimir imao usmeno ispitivanje. Predmeti su bili, mreže su se zvali, stručni predmet, gdje je profesor Čale izveo Krešu, zacrta neku mrežu zgrade i tako instalacija. Mi smo to vježbali par sati prije. Krešimir onako izašao, to sve spojio, ono, razmišljao kako bi, kad je završio, on je pogledao profesora, profesor onako hladno: moj Krešo, svi smo poginuli. Aludirajući na to da nije ništa dobro spojio. Tada je smijeh u razredu bio i sve ostalo.
baš u ovoj klupi smo radili jedan ispit, to je kontrolni, jeli, ja i Krešo smo tu sjedili, onako slabije malo naučili. Ja sam nešto pokušao prepisati, to je za vrijeme dok sam sad zadubio i prepisivao, on je onako meni za leđa, izdao mi profesorice da prepisujem i normalno ja sam dobio jedan. Ali tako smo funkcionirali za par dana kad je on usmeno odgovarao i neke tako ispite radio, ja bi mu pogrešno sapćao pokoj i odgovor i onda bi on dobio jedan. I tako, ali eto, imali smo zdrav prijateljski odnos, nije bilo ljutnje i to je ono što je krasilo naše prijateljstvo i sve ostalo. Kao član seniorske ekipe, Keta sa Zrinskim osvaja tri naslova prvaka. Kako je i sam često isticao, branio je boje plemića u nekim odlučujućim utakmicama, što je bio njegov veliki doprinos u uspjesima Zrinskoga. Ne zaboravljaju se proslave naslova i fešte u kojima je Keta uvijek dao neki svoj štih. Momak kulturan, poseban, zanimljiv za ekipu, sportaš prvo, na prvom mjestu sportaš, za atmosferu glavni i odgovorni. Osobno sam bio dobar prijatelj s njim, ne samo suigrač, kako meni, tako i svima. Od tog dana sve nam je više u glavi, evo se koriste i njegovi prijatelji, mi koji ekipa svaku priliku da ga ne zaboravimo, da ostane u našem sjećanju što više. Ništa, evo, žao mi je što se to desilo koji svima, žao mi je što nije ostao prvenstveno ovdje kod nas u klubu i pokazao svoj talenat. Žao mi je što nema tog više tipa koji je uvijek bio pozitivan bez obzira o čemu se radilo. To je dečko koji je bio uvijek vedan, nasmijan, uvijek spreman za šalu, znači veliki radnik, znači sve najbolje što se može reći o jednom čovjeku, to je bio Keta Bandić. Kad sam ja bio trener u Zrinskom, to je čini mi se 10. 11. jele onaj 8-9 godina je prošlo od tada. On je bio mlad vratar na prijedlog našeg, u stvari moga asistenta, trenera vratara, onaj Drage Bokšića. On je došao i s nama trenirao, bio praktički treći vratar, a bio je, ja mislim, čak izlazni kadet ili ulazni junior. Mali Krešo je bio jedan od najtalentovanijih golmana koji je proizveden u omladinskoj školi Zrinskog. Ovo što se desilo, sve nas je iznenadilo tako jer se radilo stvarno u izuzetnom momku, pravom jednom istinskom talentu koji je, bi sigurno da mu se nije desilo što je se desilo, napravio veliku karijeru. Sad je ostalo sve na nama jer on mora, njegovo ime mora biti često spominjano kako van nogometnih krugova, a posebno u Hrvatskom sportskom klubu Zrinski. Briefing se prije utakmice predavao papir spisak ono po brojevima, ako bude neki promjena, među vremenu to bi se moglo naknadno staviti. I on je to znao pokojno duši. I trajanju sastanka iza leđa šefa tadašnjeg je mene dizao dres zgužvan i govorio, pokazivo na njega da nije njegov broj. A već ja, kakav jesam, kontam sve treba mijenjati, stvarno sam promijenio ono. Vidim, on tri puta ponavlja. I u međuvremenu kad završio sastanak, ja u tuš kabinu, ja tamo
pokojem dušu, on se sad smije i mene govori, ko ni, šalio sam se. I već u tim trenucima on je znao šta ga slijedi, mora otići na klupu za rezervne i reći sačka dok ja napustim slačioncu da on uđe, da se presvuče. Ono, takav je bio za dizajn atmosfere na prvom mjestu vas. Jedan od težih trenutaka u životu bio mu je odlazak iz Zrinskoga, svoga Zrinskoga. Tada, posljednjega dana 2017. godine, napisao je status na Facebook profilu koji dovoljno govori kako se tada osjećao. Nekako mi je ostao gorak okus u ustima što u tim godinama, u tim titulama, nisam ugradio sebe onoliko koliko sam mogao i znao, koliko sam trebao. Ipak, to su bile 4 najljepše godine moga dosadašnjeg života i nešto što ću pamtiti do kraja života. Nešto što će zauvijek obilježiti moju karijeru i moj cijeli život. Kao što svi znate, rastao sam se sa svojim Zrinskim, ali jamčim vam da to nije zbogom, već samo jedno doviđenja. Jednog dana došao trenutak da nas je spojio naš prijatelj Mile Pehar i zamolio me uslugu za Keto, ako može da nekako da vidimo da Keta jer pošto nije branio u Zrinskom, da pokušamo da on brani u Širokom. Posredni svega toga sam bio i ja, tada sam s Ketom družio se pobliže, u nekim stvarima možda sam pomogao da ode gore. Ketu sam upoznao kao osobu i znate, puno sam se posle toga vezao s njim i non stop smo se dopisivali prije utakmica, poslije utakmica na treninzima, praktički zbližili smo se. U nogometnom klubu Široki Brijeg dočekali su ga raširenih ruku, ali se i na Pecari nije bilo lako izboriti za prvog čuvara mreže. Jedno je sigurno, izborio se za poštovanje svih ljudi u klubu od domara do predsjednika. On nije, ajmo reći, trudio se da privlači ljude, nego su ljudi njega obožavali, njegov način komuniciranja s ljudima, njegov osmijeh, njegova pozitivna energija, jednostavno to se takav čovjek rodi. I to njega krasilo i zadržavalo sve te ljude oko njega s kojima je bio. Oni su otišli u Tursku na priprema. Mi smo bili u Mostaru, u onaj trižni senta. Sjedili smo, ja mislim, skoro 2 sata. Ja, on, Vareja i naše obitelji. Družili smo se, pričali smo se, zezali smo sve oko putovanja, djevojka, žena i tako dalje. I čovjek otišao, to je život, mlad čovjek, sve ispred sebe, ali jednostavno to je bila Božja volja. Kad sam stigao u Široki, baš ja, Dino, eto pokojni Keta i Josip Barišić, nekako naš četvorica smo kao da se znamo 100 godina, kao što se kaže. I bili smo i cimeri u Turskoj na pripremama 2 tjedna što smo bili, tako da mogu sa sigurnošću reći da se radilo o jednom čovjeku tako dobrog srca, tako dobre naravi. Krešimir je bio jedan osebujan lik, živopisan, tako da se izrazim. Kupio nas je sve u slačionici, od svog dolaska je se uklopio u ekipu kao da je s nama odrastao, tako da smo ga svi prihvatili i nije ga bilo teško prihvatiti. Bio je čovjek s kojim je se bilo jednostavno i lako družiti i uživali ste u njegovom društvu. Uvijek je bilo puno smijeha, zezancije i tako ga svi pamte i drago mi je što je tako.
Ja mislim da je to jedan od posljednjih izdanaka, ali onih pravih posljednjih izdanaka Mostarske nogometne škole golmana. Neustrašiv, hrabar, veliki radnik i što je najvažnije, volio je nogomet. Ja sam imao priliku dok sam vodio juniore Širokog Brijega 93-94 godište da sam ga već tada upoznao jer je on bio branio za Hršk Zrinski i već je tada pokazivao kvalitete golmanske i splet okolnosti takve su se desile da je došao u Široki Brijeg. Ja sam bio u stožeru Širokog Brijega tu sa Goranom Sabićem i kasnije sa Gocom Seldovski gdje je došao pokojni Keta i tek sam upoznao njegove ljudske vrline i gdje se radilo strašno jednom talentu, strašno jednom čovjeku gdje je meni ostavio toliko dubok trag u mom srcu da jednostavno cijeli život ću ga pamtiti kao jednu pozitivnu osobu. Ovdje je nešto malo branio i to što je branio je jako, jako korektno odradio. Bili smo stvarno svi šokirani sa tim što mu se dogodilo. Ovdje je ostavio za kratko vrijeme jako, jako pozitivan trag i svi ga se rado sjećaju. Nije da vam reći da imam potrebu, nego imam želju da to napravim, jer to vam reći nešto najmanja sitnica što mogu napraviti za njega. Kao prijatelja koji mi je, ja reći, ostao najboljim sjećanjem. Kada je Keta napokon dobio prigodu u Širokom da brani je fantastično na Grbavici protiv Želje i Širok je vodio do sudačke nadoknade i onda se desio onaj gol protiv koji mu je zabio Kjosevski s gola na gol koji je strašno utjecao na njega. No, dva dana, tri poslije toga normalno krenuli smo na magnetluk za Zancu i Keta je na društvenim mrežama objavio fotografiju sa svojom djevojkom. Oni su bili na nekom brdu, od neku se vidio grad. Grad se vidio, ono, kao neka daljina i to ja sam ustavio komentar dole. Jesi to odveo djevojku da vidiš odakle je primio go. To je onda nastao magnetluk na Facebooku. U nekoliko navrata Keta je bio sudionik božićnog malonogometnog turnira u organizaciji HVIDRA grada Mostara. Proglašen je za najboljeg vratara 2013. godine, kada obranama u raspucavanjima tri puta svojoj ekipi donosi prolaz dalje. U sjećanje na Ketu na jubilarnom 25. izdanju Mostarskog božićnog turnira, njegovi prijatelji okupljaju ekipu naziva Krešimir Keta Bandić, koja dolazi do poluzavršnice. Meni kao strancu koji sam u Mostaru bio, uvijek je bio na raspolaganju, uvijek je sve radio sa osmijehom na licu, tako da samo mogu reći sve najbolje o njima. Meni je jednom prigodom rođendan bio i on je svojoj majci rekao da napravi meni tortu. Mislim, to je možda tako nešto ne zvuči, ne znam, nije spektakularno, ali niko mi nikad nije učinio tako nešto za rođendan, ko što se on sjetio, na primjer, da zamoli svoju majku, što je meni ono značilo puno. Tako da, na primjer, evo sad nisam mogao odbiti ni sekunde jedna da dođem igrati malonogometni turnir u njegovu ime, u njegovu čast i to je, mislim, ono najmanje što mogu učiniti za njim. Uz obitelj, sve ono što mu se događalo nastupajući za Zrinski i Široki Brijeg, prolazila je djevojka Martina. Bila mu je velika potpora, prije svega kada mu se dogodila ozljeda ramena. Keta je to cijenio i znao uzvratiti. Teško je objasniti ovu par riječi kakav je bio kao momak, divan, predivan. On bi često znao reći, ja to tako, Keta sad ima novi trik, pogledaj sad ovo. Mislim, stvarno je pogotovo sada teško.
uopće i pričati i govoriti. Kad je bio u Antaliji na pripremama, sada prošle 2018. godine, na moru, na pjesku je ispisao velikim slovima Martina i srce. Često bi znao zvati tetu Lidiju, svoju majku, da naruči cvijeće, da mi pošalje na posao, da mi pošalje na kućnu adresu. Znao bi zvati moju sestru, majku. Uvijek je smišao tako te neke stvari. Da me oduševi, da me zadovolji, da mi ispuni dan. Pa se govorio da ako sam ja sretna, i on je sretan. Braneći boje Zrinskoga i Širokoga Brijega, Keta je stekao puno prijatelja. Bio je onaj pokretač pozitivne atmosfere, na treninzima, utakmicama, u slačionici, ali i izvan nje. On je bio poput brata. Mi onaj, njemu sam mogao reći svaku svoju tajnu, šta god mi je u životu trebalo, njemu sam se mogao obratiti. Njega svi poznaju kao veselog, nasmijanog, radosnog momka i vjerovatno su ga zato svi voljeli. Čim sam došao u Zrinski, upoznao sam naravno Ketu kao i sve ostali sa igrače i imao sam tu sreću, tako da kaže na stadionu, pošto imamo 2-3 slačionice, da se skidam za trening, za utakmicu u njegovoj slačionici, tako da kažem nas 5-6. I tako nije mi puno trebalo da vidim i saznam kakav je pokojni Keta i čovjek i prijatelj, momak, golman. Tako da malo pomalo skontali smo se, što vi kažete, kliknulo je nešto i stvarno smo bili skoro svaki dan zajedno i družili smo se i puno mi je pomogao tu da se priviknem i na grad i na ljude i stvarno, znači, sve riječi hvale, mislim, dovoljno je to, ko da sam ga poznavao, ne znam, čitav život, a bil, eto, znao sam ga godinu i pol dana do dvije. Jako mi je žao što ga nema, 2 godine smo bili zajedno u timu, vjerujte mi, to je jedan dobri duh slačionice. I drago mi je što sam ga poznavao. Ja bih volio da ima jako puno takih igrača kao što je on. Naš Keta, što svi ga prijatelji tako zovu, asocira me na izuzetno jednu pozitivnu osobu koja je bila radosna, srećna u svakom momentu i na terenu i van njega. On je jednostavno osoba koja je toliko pozitivna bila da jednostavno ja ne poznajem ni jednog igrača koji je ušao u sukob sa njim i da se posvađa. Znači, sa njim jednostavno morate biti dobri, jer on je tako zračio svojom energijom i izuzetno mi je žao što nas je napustio takav jedan sportista, a prije svega čovjek. Pa jednostavno ta njegova pozitiva, mi kad smo se viđali, kad sam ja otišao iz Zrinskog i kada bi se sreli, kada je on bio u Širokom, jednostavno je zračio, jednostavno je poštovao starije igrače i jednostavno bio je momak za 10. Hercegovački derbi između Zrinskoga i Širokoga Brijega puni su sportskoga naboja kada igraju te dvije ponajbolje momčadi Bosne i Hercegovine. Izuzev na travnjaku, naboja ima i na tribinama, među navijačima, prije svega među najvatrenijima, ultrasima i škriparima. I jedni i drugi nisu zaboravili Ketu, skandirajući zajedno njegovo ime. K
Ketin dječački san bio je da obuče dres neke momčadi iz Bundeslige. Zato je kao jedan od rijetkih učenika u školi kao izborni predmet izabrao njemački jezik. Uz to želja mu je bila otvoriti kafić u kojemu bi samo svirale pjesme legendarnog Olivera Dragojevića, potom klape i intrade te pjevača i grupa koji izvode sličnu glazbu. Sijao je si, svima reci, ja sam stija, kralja Zvonimira, krva strasa, odbigna mi doma, darujte mi, braćo malo mira, ja sam stija. Vaši pravi doma. On je vidio našu brigu kao roditelja vezan upravo za njegovu karijeru, da smo se dosta brinuli i za njegovo zdravlje i za njegov pristup profesionalnom nogometu i njegovim odricanjima. I umjesto da mi njega tješimo, on je uvijek nas tješio, jer je vidio da se mi dosta sekiramo vezano za njega i da nam teško padaju kako i neke odluke pojedine, hajde tako recimo, ljudi, tako isto njegove, nažalost, i povrede koje su ga pratile. I na taj način je nas oduševljavao kada smo vidjeli koliko je vodio u brigu o nama, a također i brigu o svom bratu i svojoj sestri. Mislim da nam je ostavio neki put kako treba kroz život ići, kako treba ići kad te snađu nevolje, i on je sve podnosio to nekako, nije vruće glave ono da bi reagirao, uvijek je bio smiren i prije svega imao je veliko poštovanje prema svojim roditeljima, bratu, sestri, i živio je nekako s velikom ljubavlju i tako ga se možemo najbolje sjećati. Eto, nemamo ga više danas kod nas, ali ostao kao jedan anđeo na zemlji. Ali upam te, i dragi Bog uzima samo dobre. Kultni kafić tu blizu stadiona gdje bismo sjedili, pili kave, zezali se ono, i dan danas kontam da će proći sa svojim osobnim automobilom pro tog kafića, da će nešto dobaciti iz auta, ono njegovo, baš ono specifično nešto njegovo, ono, da ti popravi dan, ali baš svaki dan se ja sjetim i pristi sve kontam da će on naići i da će mahnuti. Jednostavno, bila je privilegija imati tako dijete u ono što kažu, u svojoj obitelji. Još jedna nedelja, još jedan derbi, tribine pune, slavlje se sprema, i svi su tu, momci, djevojke, samo nekog nema. I sve je isto kao da je bilo juče, pobjeda naša, tu nema dilema, kroz maglu vidi osmijeh tvoj, kako mašeš dolje s terena. Hvala ti, hvala dječače dragi, za ljubav tu što pobjedu slavi. Nek te gore čuvaju nebesa plava, a dolje čuvamo te mi od zaborava. Dok ovim gradom rijeka teče, u nama živjet ćeš svaki dan, vjetar u krošnjama pričat će djeci o jednom dječaku
što je živio svoj san. Ali više ništa nije kao juče, život često grubu igru igra. Kroz oblake vidim kako se smiješ tamo gore sa visina. Hvala ti, hvala dječače dragi, za ljubav tu što pobjedu slavi. Nek te gore čuvaju nebesa plava, a dolje čuvamo te mi od zaborava. Hvala ti, hvala dječače dragi, za ljubav tu što pobjedu slavi. Nek te gore čuvaju nebesa plava, a dolje čuvamo te mi od zabora.